Pred godinu i nešto sam predložio 20 mjera Vladi Republike Hrvatske sa ciljem da se ta dužnička kriza svlada. Predložio sam i neke mjere koje su već sada prihvaćene. Evo, djelomični oprost duga je prijedlog mojih 20 mjera. Zabrana da se deložiraju ljudi iz nekretnina kojim je jedini stan je moj prijedlog. Način novi izračuna kamata je moj prijedlog, s tim da bih ja išao i korak dalje i na tome ću inzistirati. Kamata mora prestati teći kada dostigne glavnicu. To je jedan od mojih prijedloga. Nadalje, predložio sam i neke banke su to prihvatile da se osnuju posebna savjetovališta za građane i da dobiju savjete da li, kako i kada, pod kojim uvjetima uzimati kredite i ojačati udruge potrošača. Drago mi je da je presuda u slučaju Franak otvorila još neke nove varijante, ispravila je neke nepravde, ali tu još treba promjena i u mojih 20 mjera imate odgovore na mnoga ta pitanja. Rekao bih da je možda negdje oko pola ili tu negdje tih mjera usvojeno, pola mjera još čeka, bit će usvojeno i olakšat će se kriza građana.